A što je sa zagrebačkom Varšavskom? Iako nisu u medijima kao prije tjedan dana kada su bili prva vijest, građanski otpor i dalje je jak. Ljudi zbog gradnje privatne garaže bdiju smjenama, a vrijeme krate jogom, čitanjem poezije i pjevanjem. Andrijana Čičak. Iako Chuck Norris nije s njima, za njih kao da jest. 10-ak prosvjednika stalno čuva Varšavsku. Joj Bože, zar opet? Oko 9 sati vrijeme i za jutarnje razgibavanje, jogu. Pogled prema nebu i pozdrav suncu, a tamo je i Horvatinčićeva dizalica. Dignemo gore, ruke idu pored ušiju. Čak i joga je pod budnim okom zaštitara gradilišta. Čitanje, pjevanje, program je za cijeli dan. Na smjene se izmjenjuju, neki su uzeli i godišnji, a neki su posao donijeli na ulicu. Radim na fakultetu, pa mi se uglavnom posao sastoji od pisanja i čitanja, pa mogu pisati i čitati ovdje. Ograde gradilišta na podu podsjetnik su velike borbe prije 10-ak dana, no Bandićev kufer i dalje stoji prazan. Na ovaj ili onaj način taj projekt je osuđen na propast. Sad, koliko ćemo mi pametni pa to prije shvatiti, konsenzusom, ne, svih. Građani im redovito daju potporu, donose hranu, ali i novac. Sve ovo što se sad događa financiraju isključivo građani. 1000 kuna dnevno otprilike. Nekad ih je manje, nekad više, no prosvjed, kažu, ide dalje. Za Varšavsku poručuju, koja je već sada postala simbol građanskog otpora.